Dobar dan, ovo je 66. game tutorial. Jedan od gledalaca je pitao kako da se doda ovaj ovdje levels alat na ovaj ovdje toolbox, to jest na ovu paletu alata. To se radi na sljedeći način. Klikne se na Edit, na Preferences i sada ovdje u Preferences klikne se na Toolbox. E sad ovdje pored ovih alata ovdje imate ovo malo oko. E sad, konkretno za levels, kad kliknem na ovo oko, ja mogu da isključim ili da uključim ovo ovdje ikonu za levels, da se ona vidi ili da se ne vidi. Evo sad ću da isključim, evo sad se ne vidi ovdje i sada ću da uključim, sada se vidi. I tako možete da podesite da vam ovaj toolbox, odnosno ova paleta sa alata, bude prilagođena vašim potrebama, da vam se tu vide, na primjer, ikone alata koje najčešće koristite. I to je bilo sve za ovaj put, to ovaj put kratko, moj je bio samo odgovor na pitanje gledalaca, ja se zahvaljujem na komentaru i na pitanjima. Toliko za ovaj put, doviđenja.